Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, za sad ne možemo govoriti o epidemiji gripe na našem području. Do sad je na području Osijeka zabilježeno 60 oboljelih, a u čitavoj županiji nešto više od 100. Riječ je naravno o onima koji su se javili svojim liječnicima i kod kojih je gripa potvrđena. A liječnici savjetuju da se prvih 5 dana svakako ostane kod kuće uz odgovarajuće liječenje simptoma poput uzimanja aspirina ili andola, odnosno za djecu paracetamola, te kapi za nos. Ne dođe li do povlačenja bolesti, tek tada treba poći svome liječniku kako ne bi došlo do komplikacija poput upale pluća. Iako su se pojavile informacije kako u cjepivu nije dobro pogođen soj virusa, stručnjaci poručuju da to ne znači da su se ljudi uzalud cijepili. Početkom godine na snagu je stupio novi zakon o zaštiti od nasilja u obitelji kojim je obuhvaćeno i zanemarivanje bolesnih roditelja. Ovim zakonom se ne uvodi obveza brige o roditeljima jer takva obveza već postoji i definirana je u Ustavu Republike Hrvatske, no kažnjivo postaje neredovito davanje hrane i lijekova kao i nepružanje pomoći nepokretnima. Za zanemarivanje predviđene su drakonske kazne od 10.000 kuna do 45 dana zatvora. Da su nove mjere opravdane potvrđuju podaci Ureda pučke pravobraniteljice, prema kojima samo 17% osoba u dobi od 35 do 49 godina pruža punu skrb svojim roditeljima. U Osječkom centru za socijalnu skrb svakodnevno se suočavaju s teškim obiteljskim situacijama u kojima su nemoćni prepušteni sami sebi. Pozdravljaju novi zakon, no da bi se on provodio potrebno je slučajeve prijavljivati, što bi mogao biti problem, jer čak i zapostavljeni stari roditelji skloni su traženju izgovora kako bi sakrili istinu, pribojavaju se u centru. Grad Vukovar donio odluku o premještanju spomena obilježja Velimiru Đereku, koje je u ulici Sajmište postavila Udruga dragovoljaca veterana Domovinskog rata iz Imotskog. U dogovoru s obitelji ploča se premješta i do daljnjega će biti pohranjena u Memorijalnom centru Domovinskog rata grada Vukovara. U planu je izgradnja primjerene memorijalne sobe, gdje će se ovo spomena obilježje trajno pohraniti. Inače, grad Vukovar prošle godine postavio 3 spomena obilježja na mjestima pogibije Blage Zadre, Velimira Đereka i Petra Kačića. Institut studentskog pravobranitelja predviđen je i zakonom o studentskim zborovima i drugim studentskim organizacijama, a Osječko je sveučilište na tu dužnost nedavno izabralo Marinu Čović, studenticu medicinskog fakulteta. U mandatu koji će trajati godinu dana, nova će pravobraniteljica, kako kaže, pokušati ostvariti zacrtane ciljeve, upoznavanje studenata s njihovim pravima i pravilnikom o studiranju, a ponajprije prava na uvid u ispit, broj ispitnih rokova i problematiku prava na pristupanje ispitima tijekom stavljanja godine u mirovanje. Važno je za naglasiti kako svaka sastavnica sveučilišta ima svojeg studentskog pravobranitelja koji rješava problematiku na svojem fakultetu, dok se sveučilišni pravobranitelj aktivira ako je problem nerješiv na nižoj razini. Nakon uspješno položenih ispita protiv Srbije i Islanda na Europskom prvenstvu koje se ovoga siječnja igra u našoj zemlji, hrvatska muška rukometna reprezentacija večeras protiv Švedske igra ključan susret prvog dijela natjecanja, jer u igri su maksimalna 4 boda koja u slučaju pobjede prenosimo u idući krug, gdje nas očekuju dugogodišnji rivali Francuzi i vrlo neugodna Norveška. Izbornik Lino Červar u susret protiv Švedske ulazi s ponešto izmijenjenim sastavom, jer nakon što je ozlijeđenog kapetana Domagoja Duvnjaka zamijenio Denis Buntić, Červar se odlučio i na drugu od 3 dopuštene zamjene, te Emir Kalilovića zamijenio do sad 3. vratarom Ivanom Pešićem. Susret u splitskoj Spaladium areni započinje u 20:30. I srijeda će u cijeloj zemlji biti promjenjiva, a nakon prolaznog zatopljenja prethodnoga dana u kopnenoj će Hrvatskoj ponovno zahladiti. Širom zemlje će biti povremene kiše koja tijekom jutra lokalno može biti i izraženija. I dalje će biti vjetrovito, a puhaće umjeren sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 1 i 6 Celzijevih. Najviše dnevne temperature bit će od 5 do 9 stupnjeva.